Dragi gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije U susret Božiću koju emitiramo iz Hrvatskog doma Kralj Tomislav u Zenici. I četvrta svijeća je upaljena, a simbolizira svijeću anđela i donosi ljubav. U ovom turbulentnom vremenu svi čeznemo za ljubavlju, a nju možemo iskazati kroz djela u davanju, ističe Papa Franjo. Stoga budimo skromni i ponizni i u ovom izazovnom vremenu radimo na sebi, na promjenama koje će obogatiti vlastiti život, ali i život zajednice u kojoj živimo. Večeras u našem studiju pozdravljam naše drage goste, Donante Ljulj, Antonio Marković i Paolo Enrique dos Santos Coelho iz Međunarodnog sjemeništa Redemptoris Mater u Sarajevu. Dobrodošli u našu emisiju. Hvala. Ušli smo u posljednju adventsku nedelju i svi iščekujemo drugačiji Božić, skromniji. Donante, možete li nam predstaviti neokatekumenski put, vašu ulogu u crkvi kao i međunarodna sjemeništa koja imate diljem svijeta? Znači, neokatekumenski put je nastao 1964. u Španjolskoj. Utemeljitelj puta je Kiko Arguello i Carmen Hernandez. Oni su djelovali u barakama tamo Madrida, gdje su bili među zadnjima, znači među ljudima koji su baš na rubu društva. Znači među ciganima, među lopovima, među prostitutkama, među migrantima. Znači oni ljudi koje je društvo na neki način skroz odbacili. I Kiko je sam po sebi isto imao jedno zanimljivo iskustvo, jer on je slikar koji je u jednom periodu svog života imao jednu životnu krizu. Nije vidio smisla svog života. Ali, u jednom trenutku Boga je dirnio. Osjetio je prisutnost Boga u vlastitom životu i smatrao je da ako želi biti s Bogom, ako želi naći Boga, da treba ići među zajednjima. Među onima koji su nitko i ništa. Na one na koje društvo ne računa. I on je njima govorio o Bogu. On je njima govorio o svom iskustvu koje ima i vidio kako to pomaže njima. I govorio Božju riječ. Da je vidio da je ova Božja riječ je djelotvorna riječ. Da mijenja njihove živote. Nekome ko bi bilo normalno krasti, lagati i varati, da sad u jednom trenutku prestaje to raditi. Da se njegov život malo po malo mijenja. I tu dok on bio na barakama ga je poznala i Carmen Hernandez. Jedna kemičarka koja je bila u čarskom redu, jedna misionarke. I ona je djelovala po izraelskoj zemlji i poznala tamo tradiciju židovsku i to je prenijela isto ovdje nam, u jednu teologiju, jednu novinu. I da skupa s njom i s ovim Kikom, koji je jedan slikar, jedan ekscentrik, neko koji uvijek živahan tamo, uvijek poletan, leta, i tako je nastao jedan neokatekumenski put. I taj put je kasnije došao i do Rima i kasnije do nas. Znači ono što je zanimljivo bilo da je Kiko imao jedno nadahnuće, odnosno ukazano mu se Blažena Djevica Marija. Rekao mu je da treba napraviti zajednice po primjeru na Svetu Nazaretskoj obitelji. Znači zajednice u poniznosti, u jednostavnosti i u zahvaljivanju. Jer mi možemo vidjeti da mnogi ljudi da više ne žive ponizno, nego da smo mi mnogo puta oni sami sebe. Da bi htjeli sve za sebe. Da bi htjeli sve ukazati i da stalno mislimo da nas uvijek nešto duguje. Onda ova jedna jednostavnost. Možemo isto vidjeti kako mnogi puta mi smo navezani na mnoge stvari. Mnogi mislimo da nam treba još nekaj zadovoljni, najnoviji mobitel, najbolje auto, najljepša kuća, nekaj zadovoljni. A Gospodin poziva u jednu jednostavnost, u jedno siromaštvo. I onda ovo treći karakter, ova zahvaljivanja. Da budemo uvijek zahvalni i na daru vlastitog života i na svemu što je Gospodin nam daje, što Isus Krist nam je pružio u našem životu. I ono što je najvažnije jest da nakon svega toga što prepoznamo, da upoznamo da drugi za nas nije jedno prokletstvo, nije netko ko će nama nešto oduzeti, nego drugi za nas je Isus Krist. Da Isus Krist prebiva u svakome od nas. I čak može biti u nekom bratu, nekoj sestri, nekom
prijatelju, rodbini, koju mi ponekad ne možemo smisliti, a Isus Krist baš prebivao njom. I da nas poziva da možemo živjeti jedno zajedno, jedno druga. I to je ona jedna novina što donosi ovaj neokatekumenski put. Gdje nas uvijek poziva nas da se gledamo kao braća i sestre. I onda druga novina što smo vidjeli, da ovaj jednokatekumenski put ima neke plodove, kao što su obitelji poslanju, misio adventes, znači ajmo reći jedne obitelji koji imaju jednu istoriju da uče od Boga, da Bog poziva, da se oni mogu se odazvati na Božji poziv. Znači ostave cijeli svoj kuću, cijeli svoj dom ostave i idu tamo gdje ih Bog šalje. Da mogu vidjeti da njihova sigurnost nije u tome što mi posjeduju, nego da njihova sigurnost, kao i sigurnost svakog kršćanina, jest u otvorenosti Bogu, u povjerenju Bogu, vjerujući da je Bog taj koji nas vodi, da je Bog taj koji vodi naš život, da Bog vodi tu našu povijest, da bi nas kroz neki događaj, kroz neki činjenica dovezali do njega. I onda se kasnije se vidjela jedna potreba da njima treba jedni svećenici, netko ko će biti s njima, netko ko će im davati jednu duhovnu pomoć, netko ko će im dati Krista za njih. I zato je 1986. godine u dogovoru Ivana Pavla II. I Kika nastala su nova semeništa. Semeništa koja su biskupijska, međunarodna i misijska. Biskupijska da pripadaju određenoj biskupiji, međunarodna da se u njima nalaze kandidati iz cijelog svijeta, ovdje što je s nama Paolo iz Brazila, i misijska da njihov prvotni karakter je za misiju, znači za poslanje. Ne da budu sigurni u jednom mjestu, nego da budu spremni na jednu otvorenost za put, tamo gdje ih Bog šalje. Tu smo vidjeli da ova semeništa isto dobijaju informaciju. Ova formacija je intelektualna, onda ljudska, da se znamo ponašati jedni s drugima, a i duhovna. To je isto jako ključno, da možemo naučiti ljubiti Krista. Jer mi ako ne naučimo ljubiti Krista, onda sva ova formacija, cijeli ovaj odgoj, može biti samo nešto površinski. Nešto kada smo se obojali s nečim, da to nije sišlo u našu nutrinu, da to nije postalo dio našega bića. I zato je ključno naučiti zaljubiti se Krista u svakoj prilici. Jer kad smo s Kristom, onda možemo mi samo biti jaki. I zato je važno, znači, nakon što se mi zaradimo, možemo biti u vlastitoj biskupiji par godina, i onda ćemo tražiti od biskupa da nas može pustiti za misiju, za poslanje, tamo gdje je to potrebno, po cijelom svijetu. Vi ste odgajatelj međunarodnog semeništa Redemptoris Mater u Sarajevu. Možete li vam približiti vaš rad, djelovanje i život u semeništu? Znači, ja sam po dekretu, ja sam župni vikar u Ogoši i ja sam sam rektor u formaciji kandidata. Ono što meni jako pomaže jest sami kandidati koji ponekad traže pomoć od mene, ponekad traže ispovjed od mene. Jer ja sam donedavno bio u tom semeništu ovdje u Ogoši. Ja sam došao 2011. I mogu vidjeti kako milosti koju sam primio u ovoj formaciji mi pomaže i dalje. Jer ja isto nisam gotov. Ja sam isto jedna osoba koja je pozvana svaki dan se obraćati, svaki dan tražiti Krista. I slušajući njihove ispovjedi, njihova probleme, poteškoće, mi pomaže da se ja sam mogu sjetiti svojih poteškoća i da ja sam mogu se sjetiti da tim mojim poteškoćama bio je Krist koji mi je dao snagu da mogu ići dalje, da to mogu prenijeti njima. Vi ste rodom Splićanin. Možete vam prenijeti svoj doživljaj Bosne, ali doživljaj vaših semeništaraca? No što ja mogu reći za sebe, da ja sam kao Splita sam uvijek navikao na jedno lijepo vrijeme, na
na sunce, na ljepotu, na more. I kad sam prvi put došao ovdje u Bosnu, došao sam sa strane broda, došao sam u jedno vrijeme koje je bilo ovako tmurno, maglovito, teško. Gledao sam na kuće tamo, mnogo kuća bilo razrušeno, mnogo kuća bilo uništeno, izrasle sa stablima, sa šikarom, sa svime i svačim. I u mene se pojavio jedan strah, jedna nesigurnost. Gdje sam se pitao, Bože, gdje me ti vodiš? Bože, kamo me ti vodiš? I to ja smatram da je to jedno ljudsko. Znači kad se čovjek nalazi pred jednom situacijom gdje on ne može sebi objasniti, pred jednom smrću, ono reći tako, da prva reakcija je to da čovjek želi pobjeći. A sam vidio tu u toj situaciji da je Gospodin bio sam. Ja sam bio siguran da je Gospodin taj koji vodi moj život, koji vodi moju povijest i dopustio mi je da mogu doći ovdje u Bosnu. Da ovdje u Bosnu mogu isto upoznati braću. Jer ono što je značajno za nas u našoj formaciji jest da mi uvijek činimo jedan neokatekumenski put. Da mi pripadamo jednoj neokatekumenskoj zajednici. Znači ja osobno pripadam neokatekumenskoj zajednici u Šepču, gdje sam malo po malo, preko te braće, preko njihovog iskustva ovdje u Bosni, preko njihovog trpljenja, dobio sam jednu ljubav za njih, jedno strpljenje za njih. Čak možda i na prvu ruku, ako neke osobe ne bi mogao podnositi i tolerirati, evo Bog mi daje jedan mir da mogu ljubiti te osobe. Shvaćajući da ja nisam nikad bolji od drugog. Nego kako kaže Sveti Pavao, da smatrate druge većim i boljim od sebe. Hvala, Benate. Paolo, što biste vi posebno istaknuli što će vas uvijek vezati s Bosnom i kako je vaš doživljaj Bosne? Prije svega, ja mislim da Bosna već je dio moga života i uvijek će ostati. Jer ja sam imao 18 godina kada sam stigao u Bosnu, prije 9 godina. I to uvijek me diralo zato što Bog me izveo iz Brazila, iz São Paulo, kako bi ga susreo ovdje, kako bi ga upoznao ovdje. Nije da ne bi upoznao ga u Brazilu, nego on je htio tako. Ne da budem sam sa njim, ne da su obitelji. I to mi je bilo ključno, zato što ja sam vidio koliko sam potreban. Ja sam bio potreban da rastim sa Gospodom, da narastim pomalo. I to Gospodin koristi za moju braću, sigurno. I on koristi sve to, ono što se događa sa mnom, sigurno. Iako sjeme nešto mi smo zatvoreni, sam učimo, moje trpljenje sa jezikom, ne upoznati nikoga, ne znam koga, biti sam. Točno. I to on koristi sigurno za dobro ovog naroda. Dati život, malo, u zatvoru. I to mi je bilo stvarno jedno veliko iskustvo. Dakle, Bosna je moja druga kuća. Ja se osjećam kod kuće. I hvala Bogu sam naučio jezik i mogu sada isto pričati s vama. I dati malo ono što ja sam dobio od Gospoda. Jer nije bilo lako. Kažem da nije bilo lako. Ali vidim isto da Bosna treba nekoga koji se daruje. Ne mogu svaki dan, ne mogu. Ali Gospodin čini svaki dan da nešto malo uradi. Nešto malo daje njemu. On može i to koristiti za evangelizaciju i za sve. Ja sam pred dijakonatom. Ako Bog da ću se zarediti. Ali ako se ne budem zaredio, ja ću koristiti ovo iskustvo. I Bosna će uvijek ostati u mojom srcu. Kao jedno vrijeme koje Gospodin s vama providio. Ja nisam znao za snijeg, nikad nisam bio, nikad nisam vidio snijeg. Prvi put sam bio u Bosni.
nisam imao jakne za to i Gospodin providio se za hladnoću, za sve. I to mi je stvarno drago. Bosna je sve. Hvala vam. Antonu, isto pitanje za vas. Pa evo, ja nisam baš toliko dugo kao Paolo ovdje, tek sam stigao na jesen, ali isto mogu reći da je već u ovom kratkom vremenu puno Gospodin napravio i preko ne znam, osim korijena, jer moji su na obitelji, moji roditelji su iz Bosne, veže me najviše sad sjemenište, jer kažem, ko što je rekao Paolo, uglavnom smo u sjemeništu, osim možda kad imamo na faksu, zajednicu, tako, i Bosna je za mene jedno mjesto susreta s Gospodinom, to u sjemeništu, ovisno koliko ja dopustim, koliko ulazim u, ne znam, sjemenište, u njegovu volju. I najviše me veže to, recimo, da upoznajem njega i sebe isto, kroz odnos s braćom kakav ja jesam. I da nisam baš, kao što je govorio Ante, tako dobar kao što sam mislio da jesam. I isto da upoznam njega, da vidim da on stvarno je dobar, da on jedini je dobar. Hvala vam. Poslušat ćemo sada jednu božićnu pjesmu koju će izvesti sjemeništaci Međunarodnog sjemeništa u Sarajevu. El Señor está cerca.
pozivaju na novu evangelizaciju. Možete li nam približiti izazove s kojima se suočava kršćanstvo i približiti novu evangelizaciju? Znači, ja bih tu najviše malo spominjala kako Franjo, kad je on tek došao na službu, da je on već komentirao kako crkva koju trenutno imamo, kao da imamo crkvu očuvanja. Znači, kada se mi se čuvamo, da ne bi nekoga povrijedili, da ne bi nekoga uvrijedili, a on nas tu poziva, stavlja nam pamet, da mi imamo jedno blago, neprocjenjivo blago. Isusa Krista. Isus Krist koji se ne može držati u jednom staklenom zoncu. Nego je potrebno da taj Isus Krist dođe do svakoga, dođe do drugog. Jer mi možda do sada imamo jedan pastoral, jedan sakrament očuvanja. A mi možda sad svećenici nekad samo čekaju u svojim uradima, pa ako je neko pokuca, nešto će napraviti. Ali mi možemo vidjeti da sada više se sve manje ljudi kuca na vrat. Sve manje ljudi dolaze u crkvu. Zato je potrebno ne više čekati da ljudi dođu k nama, nego još sad ljudima. Kako kaže Krist, kad se ide na trgovanje. Svakog. Da pozovemo svakoga u ovo kraljevstvo nebesko. U ovu zajedništvo s Isusom Kristom. I ono što mi imamo za to, je stvaranje pristup ljudima. Da mi ponekad idemo na trgovanje. Da namještamo na trgovima, da govorimo o Kristu. Jer želeći staviti u Kristima jednu svijest. Da je Krist taj koji postoji. Da je Krist koji djeluje. Da Krist nije samo jedna osoba koja je živjela prije 2000 godina i sad ništa. Nego da je on životvorni duh. Duh koji može posvetiti svakoga nas. Duh koji samo čeka trenutak da se mi otvorimo jer ga možemo primiti u naše vlastite živote. Hvala vam. Bogoslove Pavlo, kako neokatekumenski put odgovara na novu evangelizaciju? Neokatekumenski put, nekako već pričao isto Don Ante, on nas priprema za to. Je novina evangelizacija je upravo to što je Don Ante rekao, da idemo ka ljudima. I to nas priprema. A nova evangelizacija isto ključno je da svećenici su svjesni tko su oni i da oni su bili potrebni Isusa Krista. Zašto ne evangelizirati? Zašto ne ići ka ljudima? I to nam pomaže puno i vidimo plodove toga. Jer, na primjer, sebe isto i drugi kod braće u sjemeništu. Kako mi smo bili spašeni od Gospodina, spašeni od svijeta. Tako mi smo mogli vidjeti Gospodina na djelu. Kako on čini s nami, kako nas ljubi, kako jesmo. Mi smo takvi, mi smo nepodnošljivi, mi smo drski, ne želimo nikakvi nas probudi ujutro, ali moramo ući u to. Ako se osjećamo stvarno pozvani da živimo u sjemeništu. I to nam pomaže da upoznamo sebe. Upoznajući sebe, možemo tako upoznati Gospodina. Jedan put poznavanja, međusobno. Gospodin koristi to za novu evangelizaciju, koja može nam dati isto pogled na druge. Jer ako mi imamo te grijehe, ove grijehe koje imamo nosimo sa sobom, kako neće drugi? Oni nisu na kraju krivi, možda pomanjkanje isto crkva. Da nije išla ka ljudima, da nije išla navišivati Isusa Krista, ljubav njega. I to upoznamo po sebi prije svega. Da mi smo svjesni odakle Gospodin nas je izvuk, nas je izvukao. I da možemo tako isto dati nadu onima koji nemaju, koji ne znaju za Krista, koji ne znaju za crkvu. Ne mogu stvarno se osjećati ljubljeni od crkve, od Krista, od braća, koji uopće oni ne znaju.
koji mi jednostavno, iskustvom, možemo navesti da to. Hvala. Današnje čovječanstvo izgubilo osjećaj za grijeh. Koji je problem današnjeg čovjeka jer smo postali društvo otuđenosti? Rekao bi naš kardinal da danas čovječanstvo je pogubilo na grijeh. Otupilo na grijeh. Ja po sebi ja bih rekao da je problem u tome, znači mi sami po sebi, ljudi, imamo jedan princip da se mi darujemo drugom, da možemo prići drugom, ne da živimo sami, ne da živimo kao, ne znam, kao jedni otoci, da sad gleda samo na sebe, da sad gleda samo na svoje interese, na svoje koristi. Ali možemo onda vidjeti u trenucima kada mi želimo prijeći drugom, da se mi suočamo sa tim da možda nas drugi neće prihvatiti, da nas drugi može osuditi, da nas drugi može prezrijeti. I svi ovi događaji za nas možu biti kao jedna situacija smrti, jedna kao smrt duše, da mi želimo ljubiti i mi sami želimo biti ljubi. Ali u ovom svijetu kao da to ne može se ispuniti, kao da nema jedna sigurnost, jer smo zaboravili da ima netko koji je ušao u ovu smrt, da ima netko koji je ušao u ovaj jedan događaj, da ovo što nas neka dijeli jedne od druge, da Isus Krist je ušao u to. Da onda, kada je Isus Krist bio na križu, je zavapio Bog, kaže: Bože, ne uzmi im ovo za kriv. Bože, oprosti. Znači ova jedna nemogućnost da mi možemo oprostiti drugome izaziva jedan grijeh, izaziva ovu neljubav, nedarivanje. Jer ono što smo mi pozvani jest darivati. A da bi mi se mogli primiti ovu ljubav, nama je potreban jedan ključ, a to je ključ vjere. Da mi povjerujemo Isusu Kristu, da je on stvarno učinio ovu žrtvu, da je on stvarno učinio ovo darivanje za nas. Mi ako maknemo Isusa Krista iz našeg života, iz naše pameti, onda samo možemo reći da je nemoguće prići drugome, nemoguće pogledati drugog, nemoguće oprostiti drugome. Tek kada se vratimo Krista u vlastite živote, kada imamo ovo iskustvo da je Krist nama oprostio, onda mi to možemo prenijeti drugome. Jer čovjek koji nema to iskustvo, koji je stalno u ovom jednom grču, ovoj jednom unutarnjoj smrti, on ima potrebu da se otuži, da ne misli na to, pa će uvijek negdje bježati. Bilo je po kafićima, bilo po nekim izletima, bilo šta. Samo da ne misli na tu nemogućnost darivanja. Tako da je nam uvijek važno imati ovu vjeru. Vjera je uvijek jedan dar. Uvijek jedan dar koji nam dolazi iz poniznosti, iz prihvaćanja Isusa Krista, iz dopuštenja da Isus Krist vodi naše živote. Ušli smo u predbožićnu osminu i crkva stavlja naglasak na vrijeme Adventa. Koliko je ono važno za slavlje Kristova rođenja? Pa vrijeme Adventa je jako važno za slavlje Kristova rođenja. Prvenstveno ono u sebi ima dva karaktera. Imamo prvi dio Adventa gdje više je bazirano na Kristov drugotni dolazak, na Kristov slavni dolazak, gdje nas poziva da ne budemo samo usmjereni na sebe, da ne budemo samo usmjereni na zemlju, nego da se sjetimo da Krist će doći, da nas Krist nije napustio, nego će jednog dana doći. A dok ovaj drugi dio Adventa nas pomaže da možemo ući u jedno slavlje njegovog već dolaska na zemlju, da nam dozove u pamet da sam Bog, svemoćni Bog, Bog koji je svesilan, je došao k nama. I to na jedan čudesan način, kao jedno dijete. Da možda prije Bog, koji je za Židove bio neshvatljiv,
veličanstvene. Niko nije mogao vidjeti Boga i Bog sad nama dolazi u jednoj podiznosti. Da mi možemo vidjeti Boga u ljudskom tijelu. Da nam daje jedan znak da On nas ljubi. Da On nas poziva da budemo s njim. Hvala vam, Ante. Pavlo, kako se u vašoj zajednici pripremate za Božić i što je Božić za vas i koja je razlika u pripravi za proslavu ovog blagdana u odnosu na vašu domovinu? Božić za nas je jako važan. Ja mislim da po cijelom svijetu je dan okupljanja obitelji. Osobito oni koji su najdalji, da su daleko od obitelji, oni se vraćaju da budu za Božić s nama. I to ja mislim da ima ove karakteristike, da okuplje oni koji su čak i izvan crkve puno puta, ali da mogu biti zajedno i vidjeti jedno svjetlo, možda za vlastiti život i za sve. I to je predivno, ono što mi cijenimo puno u Brazilu. Druga stvar je sigurno jelo na Badnjak, koje mi imamo malo različit, jer mi jedemo puno, nemamo samo mesa i kruh, mi imamo puno voća, puno, jer kako Brazil je tropikalski, ne znam uopće kako se kaže, imamo puno voća na stolu, imamo isto suho voće, imamo naprimjer ove vrsta, ne znam kako se kaže, kikiriki ili badem i sve, i orahe, i to sigurno bude sve na stolu. I to mene čak mi sjeća puno stvari, mi dolazi na pamet puno stvari dok sam živio u kući, jer moja obitelj uvijek je vrijedila to. Nešto što mi imamo isto koje, mislim, tipično dati poklon neko. Ali imamo jednu igru koju mi zovemo, u prijevodu bi bilo tajni prijatelj, gdje mi izvlačimo imena i onaj ne zna da ti imaš njegovo ime. A kupiš poklon i sve. Dok budemo tamo na Badnjak, ili poslije ponoći, mi govorimo o karakteristima ove osobe koje imamo na papiru, na ove ime, i govorimo isto o njegove vrijednosti ili pridjevi koji su lijepi za tu osobu. Poslije toga dajemo to. I to isto je dosta tipično kod nas, da se živi baš na dan Božića. Sigurno imamo puno društvenih drugih stvari koje naglasava više na kupovinu, sve. Isto Deda Mraz i druge stvari. Međutim, u mojoj obitelji mi uvijek smo imali to, da budemo zajedno, prije svega. I da možemo stvarno živjeti taj dan sa radošću. Iako puno puta nismo baš u tom otajstvu, ne možemo shvatiti ono što Gospodin želi reći, taj Božić. Ali mi smo zajedno i možemo izgraditi jedno drugo. Ne zajedno možemo stvarno sebi pomoći, ne znam kako bi rekao. To sve ova okolina nam pomaže da uđemo baš u to tajstvo. Zajedno sa Isusom Kristom. Hvala vam. Antoni, isto pitanje za tebe, kako se vi u vašoj zajednici pripremate za Božić i kakav je tvoj doživljaj Božića? Pa dobro, kod nas nije mnogo drugčije nego ovdje, jer ja sam iz Zagreba stigao, ali ja bih isto rekao slično po Pavlu, da je zapravo mene uvijek najviše dira to za Božić, to zajedništvo, koliko god da možda u pripremi za taj Božić, pogotovo taj možda Badnjak i zadnjih dana, ne znam, u čišćenju, u pripremi, koliko god da se zakačimo međusobno u obitelji i kažemo svašta i svašta bude,
koliko na kraju opet nakon kad idemo svi zajedno, ne znam, ponoćku i kaže, na kraju je uvijek radost i živimo zajedno, što Bog stvara to neko zajedno, što dolazi među nas, kako god da jesmo. I to općenito, ne samo baš u obitelji, nego i u rodbini, kako dođu mnogi koji su možda vani žive, to posjećivanje je isto možda, jer ne znam, jela i običaj nisu nešto drugčiji, sigurno ovdje su iste stvari, ali evo meni je uvijek to nekako povezano s Božićem najviše, to posjećivanje rodbine i tako, kako je brojna, hvala Bogu, vidjeli onda uvijek neko nešto slavi, ne znam, rođenje, možda drugo, pa to posjećivanje, zapravo to zajedništvo koje Bog stvara, to vas. Hvala vam. Donante, vas ću zamoliti za jednu kratku božićnu poruku našim gledateljima. Da bi vas mogu reći da bitno za Božić jest sjediniti se sa jaslicama. Ponekad mislim da smo izgubili taj kontakt sa jaslicama, sa tom jednostavnošću, sa tom poniznošću. Jer se sjećam nekad kad bi išao u blagoslovna kuća, pa odlazi neke kuće gdje uopće nema jaslica, nego stavlja se samo Bog, Božji prst. Ono što nama pomaže je ovo potajstvo da se Bog utjelovio, da je Bog došao k nama. Jer jaslice same po sebi imaju jedan karakter poučni, da nas mogu naučiti o poniznosti, siromaštvu, čistoći i ljubavi koju Bog ima za sve nas. Hvala vam na gostovanju i nadam se da ste se ugodno osjećali da ćete nam opet biti gosti. Dragi naši gledatelji, došli smo do kraja ovog ugodnog druženja. Božić je pred nama i unatoč ovoj pandemiji iskoristimo ovo vrijeme da budemo više pažljiviji i spremniji pomagati potrebnima u našem društvu. Sutra budite s nama od 11 sati i pratite izravni prijenos misije iz crkve Srca Isusova u Čairašu. Od 19 sati pratite izravni prijenos napretkovog božićnog koncerta. Misu ponoćku prenosit ćemo iz župe Čairaš u 20 sati. Za kraj ovog druženja poslušajmo još jednu božićnu pjesmu s kojom ćemo završiti ovo druženje. Čestit i blagoslovljen Božić želim vam od srca internet televizija Kockice TV. Svjetlost vidje veliku nad onima koji su hodili u tamnoj zemlji. Zasjalo je jako svjetlo, umnožio si im radost, uvećao si veselje i oni se pred tobom raduju, kao što se ljudi raduju žetvi, kao što kliču kad se dijeli plijen. I Gospod će biti na njegovim plećima. Jer jaram što je tlačio narod
jaram što mu pleča pritiskao i mučiteljsku šibu slomio si kao damidjanski. Tako svaka noga koja jako gazi, svaka halina krvju natopljena, izgorjeće i bit će ognju hrana, jer nam se dijete rodilo, jer nam je darovan sin. I gospodstvo će biti na njegovim plećima, i ime će mu biti, i ime će mu biti savjetnik čudesni, Bog silni, Otac vječni, Thank you.